Dobar dan i dobrodošli na predstave. Nalazimo se u Gradskom muzeju u gradu Bjelovaru i s nama je autorica izložbe koju smo posjetili danas u sklopu Međunarodnog tjedna mladih. Evo, možete li nam se predstaviti i reći nešto malo više o vašim djelima? Dobar dan, ja sam Dijana Nazor-Čorda, doktorirala sam slikarstvo 2017. godine na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu, a na ovoj izložbi možemo vidjeti sukus svega onog što sam radila u zadnjih 8 godina. Možemo vidjeti nekoliko ciklusa slika, a radi se o jedinstvenom slikarstvu, to je infracrveno slikarstvo koji imaju u sebi dvije slike. Jednu vidljivu golim okom, a druga se može vidjeti samo infracrvenom kamerom na 1000 nanometara. To zaista možemo reći da je izložba predivna i da prvi put smo vidjeli tako nešto slično. Dakle, inspiracija za time? Pa inspiracija je razna, prije svega iz nekakvih mojih maštanja, iz knjiga, iz povijesti umjetnosti. Vidi se također da sam se inspirirala nekim slikarima i željela sam prvenstveno napraviti lijepe slike u vizualnom spektru, što se vidi po samom koloru, i htjela sam u infracrvenom spektru sakriti neke svoje preokupacije, neke male tajne, ali neke motive koji su mi jako lijepi i koji su univerzalni, kao na primjer autoportrete, portrete poznatih povjesničara umjetnosti koji su se bavili vidljivim i nevidljivim u slikarstvu, kao također i nekih slikara. Zatim u zadnje vrijeme radim labirinte koji su sami tajnoviti. Možemo vidjeti i anđele koji su naravno i sami nevidljivi, koji zapravo dobivaju još jedan dodatni smisao u infracrvenom spektru. Prekrasno. I evo, danas je vašu izložbu posjetilo 30-ak ljudi iz diljem svijeta. Kakvi su vaši dojmovi, kako vam je bilo danas? Danas je bilo predivno, evo stvarno jedno prekrasno iskustvo, vidjeti ovako mlade ljude zainteresirane koji se razumiju u tehnologiju i koji gledaju te slike, kojima one predstavljaju još jednu dodatnu tajnu, jednu zanimljivost. Zbilja sam evo počašćena što ste danas došli ovdje i što ste evo uveličali svojim dolaskom ovu izložbu, jer izložba živi ako ima publiku, ako ima ovako mlade ljude koji se toliko oduševe izložbom kao što su zbilja danas se oduševili, i to evo za mene predstavlja jednu satisfakciju da i dalje radim, da i dalje istražujem, jer ovo je istraživačko slikarstvo, budući da su to obične boje koje se miješajući se dobiva ta dvostruka slika. Evo i za kraj, povodom Dana mladih, što biste vi poručili mladima? Mladima bih poručila da uče, da istražuju, da budu znatiželjni, da putuju i da nikad ne odustaju od svojih snova. Odlično. Hvala vam. Hvala vama.